Pa mislim da smo dali 35 istih odgovora na ovo pitanje. Budućnost uvijek ide na 3 boda i uvijek ide na pobjedu, tako će biti i u ovom meču. Pa Jezero je obezbijedilo baraž, sigurno su u baražu i doći će rasterećeno da odigraju na naš najljepši stadion i sigurno će dati sve od sebe da pokažu da mogu da ostanu u eliti i da se i dalje bore u prvoj ligi. U ovoj utakmici smo sanjali cijele sezone, za to smo radili i borili se, to smo i dočekali, nadam se da ćemo uspjeti da opravdamo očekivanja publike koja će vjerovatno doći u velikom broju na ovu utakmicu. Atmosfera je bila sjajna, Varvari su pokazali svoju snagu i koliko mogu dobro da navijaju. Napravili su jednu veliku brojku u Bijelom polju i zaista je bilo sjajno navijanje. Posle utakmice je također proslava 3 boda sa igračima. Zaista je bila sjajna atmosfera. U ovoj utakmici očekujemo da bude spektakl i da, kao i do sad, daju nam vjetar u leđa i da osvojimo 3 boda koja će nam značiti titulu.